za vjeru se svi kršćani moraju boriti. To je stvarna borba. Prije svega u godinama duševnog i tjelesnog sazrijevanja. To je borba za vlastita uvjerenja, za istinu, za Boga. U toj borbi Bog iskušava svoje prijatelje. Borba za potpunu vjeru u početku je stalan uspon i pad. Jednom vjera zasija, sanjamo o nebu, nalazimo se na vrhuncima, a zatim, kao da je sve ugasnulo, čovjek misli da je od Boga odvojen i napušten. Takvi trenuci mogu biti kruti kao smrt, ali na jednom svjetlo ponovo zasija. Potpuna vjera opet je prisutna. Ovi usponi i padovi traju često godinama, a zatim nastupaju godine mira. Desetljeće smirene, sigurne vjere. No ta se vjera mora posvjedočiti u svojim životnim učenicima. U životu po vjeri, dok borba ponovo ne započne na višoj stepenici. Ta borba za vjeru nije nešto zlo, nešto čega se moramo stidjeti. Naprotiv, Bog ljubi borce, jer borac pokazuje da mu je do Boga stalo. Bog mrzi samo ravnodušne, mlake. Poznam tvoja djela, niti si studen, niti vruć. Oh, kad bi bio studen ili vruć. Ali, jer si mlak, ni vruć, ni studen, izbacit ću te iz svojih usta. Pad naše vjere ovisit će o tome kako duboko ostvarujemo tu vjeru u svom životu. Način na koji živimo čini vidljivim u kojoj mjeri posjedujemo vjeru. Radi toga Krist kaže da ćemo prema svojoj vjeri biti suđeni. Naša vjera na život, to je jedna cjelina, ali samo je malo onih koji se bore za svoju vjeru. Kod većine kršćana vjera je stoga nejaka, krhka, lomljiva, puna nesigurnosti, kolebanja. Većinom je to samo vjera iz običaja, koja propada, gubi se. Ako ju propustimo samoj sebi, ili ako se mora braniti. Uvjerenja se stiču samo u borbama i hvatanjem u koštac s problemima. Na tako krhkoj vjeri ništa se ne može izgraditi. Pri najmanjem opterećenju slama se to malo vjere koje još postoji. Dovoljna je još samo za uskrsnu ispovjed, povremeno za službu Božju i posljednje pomazanje na samrtnoj postelji. Takav kršćanin nema hrabrosti govoriti o svojoj vjeri, da se ne sruši kuća od karata. Ako se malo bolje pogleda, jasno je da takav kršćanin ne nosi u sebi ništa korisno, značajno, i da se ne razlikuje mnogo od svoje
poganske okoline. Sreću stvaramo duboke vjere u navještaju. Samo oni koji u sebi nose blaženstvo vjere, to su ljudi kojima oči blistaju i koji u sebi nose duboki unutarnji mir. To su ljudi iz kojih zrači mir i koji su uronjeni u svom Bogu. Na njima se vidi što znači riječ blaženstvo. Takvi su ljudi za svoje okoline baklje na kojima se drugi pale, znak koji pokazuju put ka Bogu. Oni su ulje u ogromnom stroju ovoga svijeta. Oni su toplota u jednom vremenu u kojem se ljubav ohladila. Što činiti da iskažemo puni pristanak uz Krista? Moliti moramo svog Boga da nam daruje milost žive vjere, ali prije svega moramo živjeti prema toj vjeri. Inače ta vjera nikada neće biti čvrsta i snažna. Pošteno moraš razgovarati sa svojim Bogom o svojoj krivici koja te od njega odvaja. Inače će te tvoja svijest o krivici automatski udaljiti od Boga i od vjere. Kršćanstvo je otkrilo još jednu tajnu kako ćemo dospjeti do pune vjere. Djetinje utočište kod Gospodinove majke koju ti Krist poklanja i preko nje i vjeru u Krista. Moramo se boriti, hrvati za potpunu vjeru i tada će nas Krist blagosloviti. Amen.